astrolog, prognozer Branko Životin iz Novog Sada sa 40 godina rada izrađuje astrološka predviđanja životnih događaja svima koji su odrasli i koji žele vlastitom voljom znati o predviđanjima. Cijena astroloških predviđanja 200 eura. Kontakt. Email zivotin@astrovojvodina.com. Godišnji horoskop za Senadu Nurkić, poznatija kao Maca Diskrecija. Tijekom cijele 2024. godine, Maca Diskrecija će živjeti u iščekivanju iznenađenja i novosti. Većina će ih biti ugodna. Prilikom provedbe planova razmotriti. Saturn će preuzeti kontrolu nad životom Mace Diskrecije, a Jupiter će dati radost komunikacije i bliskih odnosa. Početkom godine očekuje Macu promjene na polju rada i financija, podjela poslova s partnerom ili reorganizacija poduzeća. Kraj ljeta donijet će imovinske i obiteljske probleme. Saturn će pomoći Maci Diskreciji u prevladavanju stresa uzrokovanog promjenama u životu. Prolazi kroz prvu kuću do prvih dana ožujka i uzrokovat će poteškoće u karijeri i osobnim poslovima. Ovo je nesretno razdoblje za kozmetičke zahvate, promjenu imidža i garderobe. Maca Diskrecija treba da ostane svoja, proživiti osobnu krizu uz podršku psihologa ili psihoterapeuta. Saturn aktivira globalne promjene u životu i to donosi dobrobiti. Saturn uči da se održava u dobroj formi i asketizmu. Povećava se vjerojatnost da dobije posao iz snova. Pojavit će se prilika za dodatnu zaradu i stalni izvor prihoda. U 2024. godini isplativo je ulagati u antikvitete i umjetnine. Položiti novac ili kupite vrijednosne papire. Maca Diskrecija treba da bude pažljivija prema poslovnom partneru od siječnja do srpnja. Tranzit crnog mjeseca u sedmoj kući uništit će povjerenje. Ne smije se prepustiti negativnosti, dati vremena i prilike za obnovu poslovnih i osobnih veza. Na proljeće će biti nekih prepreka, ali van se daju savladati. Hodat će okolo neko vrijeme jer će trebati neko vrijeme. Ali onda će početi raditi na tome. Shvatit će da je bila samo u svijetu iluzija, krenut će iznova i doći će novi počeci. Što će je donijeti veliku radost i doslovno će se zaljubiti u svoje financije. Na kraju godine više neće morati ništa rješavati, odluke će doći i donijet će pravu odluku i bit će to veliko veselje. Važno je biti oprezan i disciplinirana u financijama 2024. godine. Prije donošenja važnih financijskih odluka pažljivo proučite sve detalje i rizike. Ljubav. Astrološki aspekti, posebno povezani s Venerom i Marsom, stvorit će okruženje pogodno za strast i privlačnost. Ključni trenuci ove 2024. godine bit će poput magneta za zanimljive i značajne veze. Maca Diskrecija je osjetljiva i duševna osoba, a ova 2024. godina bi joj mogla donijeti nove romantične prilike i jačanje postojećih veza. Ljubav će pronaći ako slobodno vrijeme provodi aktivno i više komunicira. Odnosi izgrađeni na emocionalnoj ovisnosti i materijalnoj dobiti će se urušiti. Najbolje vrijeme za ljubav je prvi mjesec proljeća i jeseni. Od 15. lipnja do 10. srpnja tranzit Venere u Pitoj kući ljubavi pomoći će da pronađe odgovarajućeg romantičnog partnera. Uz njega će se osjećati kao kod kuće. Ovo je prekrasno razdoblje za putovanja. U rujnu, pomoćina mjeseca u ribama donijet će Mesi Diskreciji promjene u njezin osobni život. Očekivati sudbonosan susret, prekid zastarjele veze, prelazak na novu razinu intimnosti. Doživjet će partnerovu ljubomoru i posesivnost, što će je deprimirati, a na kraju će promijeniti posao. Veze nikako neće riješiti, ali sudbina će JJ donijeti iznenađenje, i to brzo. Upoznat će nekog novog ili upoznati nekoga zanimljivog.
U proljeće se može pojaviti beznađe nekada gore, a nekada dolje. Jednostavno će početi tražiti stabilnost u vezi i opirati se ljubavi. Ljeti će partner postati ljubomoran na macu. Ali kako joj je potrebna sloboda, to joj neće biti dobro i poželjet će prekinuti sve. Kraj godine obilježit će ljubav i zadovoljstvo. Maca diskrecija treba da bude oprezna u kolovozu, a posebno od 16. kolovoza 2024. godine, nadalje, jer može doći do sukoba i intenzivnih kontakata i nesporazuma. U studenom i prosincu suočit će se s kašnjenjima u poslovanju. Dobro je vrijeme za organizaciju, rasprave i pregovore. Izbjegavati inicijative i nove početke. Branko Životin, astrolog, prognozer sa 40 godina radnog iskustva. Možete naručiti neku od astroloških analiza koje vrši. Izrada horoskopa sa prognozima, cijena je 200 eura. Hvala što ste posjetili YouTube kanal Astrovojvodina. Astrolog, prognozer Branko Životin.